Pozdrav prijatelji! Ako ste rođeni prije 1966. godine, važno je da pronađete svoju dobnu skupinu u ovome što ću iznijeti, jer je ono što se događa upravo sada, u srpnju 2026. godine, različito za svaku grupu. Rokovi su drugačiji, a iznosi novca koji su u igri također variraju. Nekima od vas određena prava istječu u idućih nekoliko tjedana. Neki od vas imaju prozor koji se zatvara za 9 mjeseci i više se neće otvarati. A neki su u skupini kojoj se upravo sada duguje ispravak iznosa, novac koji stoji u sustavu Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje, HZMO, i čeka da vi nazovete njih, a ne obrnuto. Pronađite svoju grupu, poslušajte svoj dio i podijelite ovo sa svakim članom obitelji koji je rođen prije 1966. Jer ono što se odnosi na vas gotovo se sigurno odnosi i na nekoga koga oni poznaju. Prije nego što krenemo, pretplatite se na ovaj kanal i uključite zvonce. Pravila o državnim mirovinama u Hrvatskoj razlikuju se ovisno o tome kada ste rođeni, a kada se ona promijene, nitko vam ne šalje osobno objašnjenje. Ljudi koji su ovdje pretplaćeni saznaju informacije prije nego što nastupe rokovi. Pretplatite se sada i krenimo. Skupina 1. Ako ste rođeni prije 6. travnja 1960. Vi imate 66 ili više godina i već ste neko vrijeme u mirovini. Većina ljudi u ovoj skupini pretpostavlja da se sve što se trebalo dogoditi već dogodilo. Mirovina je krenula, iznos je određen i sustav radi. Za značajan broj ljudi u ovoj skupini ta je pretpostavka pogrešna. Prva stvar koju trebate provjeriti, a za nju postoji fiksni rok do ožujka 2027. što je za manje od 9 mjeseci, jest je li iznos koji trenutno primate ispravan. Prema revizijama sustava, identificirano je na 1000 slučajeva u kojima su umirovljenici isplaćivani manje nego što im zakonski pripada. Prosječni ispravci za žene koje su u mirovinu otišle prema starim zakonima iznose nekoliko tisuća eura, a u nekim slučajevima zaostaci dosežu i preko 20.000 eura. Najviše su pogođene žene čije mirovine nisu pravilno usklađene s dodacima ili im nije ispravno izračunat staž nakon smrti supružnika, obiteljska mirovina. HZMO-ova automatska revizija zapisa je u velikom dijelu gotova, ali preostali su slučajevi gdje ispravak nije primijenjen jer se osoba nije sama javila. Država čeka. Ovaj postupak ispravka zatvara se u ožujku 2027. Nakon toga, pravo na potraživanje zaostataka putem ovog puta trajno prestaje. Druga stvar za ovu skupinu je porezna obavijest koja prvi put stiže sve većem broju umirovljenika. S usklađivanjem mirovina u 2026. godini mnoge su mirovine prešle prag osobnog odbitka. U Hrvatskoj se porez na dohodak ne plaća na mirovine do određenog iznosa, ali čim ukupni prihodi, uključujući inozemne mirovine, najamnine ili kamate, prijeđu taj prag, porezna uprava šalje rješenje. Ako vam stigne takvo pismo, to nije pogreška niti prijevara. To je stvarni porezni zahtjev s rokom uplate. Skupina 2. Ako ste rođeni između 6. travnja 1965. ožujka 1961. vi se nalazite u zoni tranzicije. Ova je skupina najugroženija u srpnju 2026. godine. Vaša dob za odlazak u mirovinu u Hrvatskoj nije fiksna kao ranije zbog postupnog podizanja dobi za žene i promjena u uvjetima za prijevremenu mirovinu. Točan mjesec ovisi o vašem datumu rođenja i spolu. Ljudi rođeni u svibnju, lipnju i srpnju 1960. upravo ovog mjeseca navršavaju uvjete za svoju punu starosnu mirovinu. Neki od njih su taj datum već prošli, a da nisu podnijeli zahtjev. Evo što većini ljudi u ovoj skupini nikada nije rečeno. Kada podnosite zahtjev za mirovinu prema hrvatskom zakonu, možete tražiti isplatu unatrag, ali samo za maksimalno 6 mjeseci od dana podnošenja zahtjeva. Ako ste prošli dob za mirovinu prije godinu dana, a tek se sada javite, gubite nepovratno pola godine isplata. Ako ste na punoj mirovini od primjerice 800 eura, to je 4800 eura koje gubite ako se ne javite na vrijeme. Provjerite svoje datume. Prva akcija vam je podnijeti zahtjev odmah. Druga akcija je da prilikom razgovora s referentom u HZMO izričito tražite isplatu unatrag do najranijeg mogućeg datuma. Skupina 3. Ako ste rođeni između 6. ožujka 1961. i 5. travnja 1977. Vaša dob za starosnu mirovinu je 67 godina, osim ako ne ispunjavate uvjete za dugogodišnjeg osiguranika s 41 godinom staža. Srpanj 2026. je pravi trenutak za 3 specifične akcije za ovu grupu. Prva je provjera vašeg staža. U Hrvatskoj je za punu mirovinu ključan staž osiguranja. Svaka godina koja vam nedostaje trajno smanjuje vaš mirovinski faktor. Postoji prozor za dokup staža.
ili dobrovoljno mirovinsko osiguranje za razdoblja koja nisu pokrivena. Rupa u stažu iz ranijih godina, koju danas možete pokriti relativno malim uplatama, nakon travnja 2027. mogla bi postati trajno nepopunjiva zbog promjena u digitalnom sustavu evidencije. Druga akcija je porezna olakšica za uzdržavane članove. Ako ste u braku ili izvanbračnoj zajednici, a jedan od vas zarađuje manje od godišnjeg praga za uzdržavanog člana, drugi partner može iskoristiti dio njegovog osobnog odbitka na svojoj poreznoj kartici, PK. Ovo može rezultirati povratom poreza od nekoliko stotina eura godišnje i može se tražiti unatrag putem godišnje porezne prijave. Rok za ispravke za starije porezne godine istječe u travnju 2027. Ne plaćajte agencijama da to rade za vas. To možete učiniti sami putem sustava e-građani za 10 minuta. Treća akcija za ovu skupinu je vezana uz nasljeđivanje mirovinske štednje. Zakon o mirovinskim fondovima iz 2026. godine potvrdio je da će se od travnja 2027. sredstva u drugom mirovinskom stupu tretirati drugačije, u smislu oporezivanja nasljedstva. Do sada su se sredstva s računa u drugom stupu, u slučaju smrti osiguranika prije mirovine, nasljeđivala relativno jednostavno. Od travnja 2027. ta sredstva ulaze u širu ostavinsku masu i mogu biti podložna novim poreznim stopama. Ako ste planirali tu uštedu kao sigurno nasljedstvo za djecu, prozor za planiranje je 9 mjeseci i polako se zatvara. Skupina 4. Ako ste rođeni nakon 5. travnja 1977. Vaša zakonska dob za mirovinu prema trenutnim propisima je 68 godina. Vlada kontinuirano razmatra treba li ubrzati taj plan, što znači da je neizvjesnost za vašu generaciju veća nego za bilo koju drugu skupinu. 3 stvari su sada najvažnije. Prvo, vaša evidencija staža. Isti nedostaci koji smanjuju mirovine starijih radnika smanjit će i vašu, a njih postaje sve teže dokazati što više vremena prolazi, posebno za rad u inozemstvu ili studentske poslove. Provjerite svoj e-radni knjižicu sada dok su dokazi još dostupni. Drugo, iskoristite prednosti trećeg mirovinskog stupa, dobrovoljna štednja. U Hrvatskoj je to jedini oblik štednje gdje država daje poticajna sredstva, DPS, od 15% na uplaćeni iznos do određene granice. S obzirom na zamrznute osobne odbitke i inflaciju, ovo je najjednostavnija obrana vašeg budućeg standarda. Treće, promjena u tretmanu mirovinske imovine kod nasljeđivanja, koju sam spomenuo za grupu 3, još je važnija za vas. Vi imate više godina ispred sebe u kojima ćete akumulirati sredstva u obveznim fondovima. Razumijevanje da će ti fondovi od travnja 2027. biti oporezivi kao dio imovine znači da odluke o planiranju mirovine moraju to uzeti u obzir od samog početka. Dakle, evo kompletne slike po grupama. Ako ste rođeni prije 6. travnja 1960. provjerite primate li točan iznos mirovine i zahtijevajte reviziju prije ožujka 2027. Ako ste rođeni između 6. travnja 1960. i 5. ožujka 1961. pronađite svoj mjesec rođenja u tablicama HZMOA. Provjerite jeste li već prošli dob za mirovinu. Ako jeste, prijavite se odmah i tražite zaostatke. Ako ste rođeni između 6. ožujka 1960 i 1. i 5. travnja 1977. provjerite rupe u stažu koje se mogu popuniti do travnja 2027. Iskoristite porezne olakšice za supružnika i informirajte se o novim pravilima nasljeđivanja drugog stupa. Ako ste rođeni nakon 5. travnja 1977. provjerite svoj staž odmah. Koristite treći stup za porezno učinkovitu štednju i uračunajte nove poreze na mirovinsku imovinu u svoje dugoročne planove. Pretplatite se. Podijelite ovo sa svakim članom obitelji rođenim prije 1966. Vidimo se u sljedećem videu.